Pozdrav i topla dobrodošlica u novi video u seriji SK Insider Tips za PV profesionalce. Moje ime je Jeremy i drago mi je što vam mogu poželjeti dobrodošlicu u ime SK marketinškog tima za ovaj video. Danas mi je zadovoljstvo predstaviti vam srce i mozak svih Huawei PV rješenja. Aplikacija Huawei Fusion Solar za Apple iOS i Android uređaje. Ako trebate više informacija o ovom ili bilo kojem drugom proizvodu, posjetite našu web stranicu na sk-solar.com. Opsežni savjeti o tome gdje pronaći razne informacije slijede na kraju ovog videa. Zadovoljstvo nam je ponuditi tehničku obuku proizvoda i praktične sesije za PV instalatere, pokrivajući ovaj i mnoge druge proizvode. Osobito u praktičnom dijelu ovih treninga, imat ćete priliku iskusiti koliko jednostavno PV može biti s proizvodima i rješenjima tvrtke Huawei Solar. Više informacija o ovome i SK partnerskom programu također će biti dano na kraju ovog videa. Sada zaronimo ravno u današnji video. Huawei Fusion Solar olakšava brojne procese i za korisnike i za instalatere u vezi s instalacijom i radom fotonaponskih sustava temeljenih na Huawei tehnologiji. Najbolji dio je to što su svi najnoviji mađala i komponente kompatibilniji i njima se može centralno upravljati s jednog mjesta. Od potpuno novog Huawei AC Charger Alboa do pretvarača, Huawei Fusion Solar App nudi puno značajki za pokrivanje svih potreba operatera i instalatera. Naprimjer, može se koristiti za upravljanje uređajem i izvješćima i upozorenjima može se pristupiti izravno s terminala. Aplikacija također prikazuje detaljne informacije o protok energije i energetske zahtjeve sustava, sve u stvarnom vremenu. Korisnici posebno cijene jednostavnost i preglednost proces puštanja u rad. Nakon što je softver instaliran i povezan sa sustavom, na primjer putem IFI-a, on automatski otkriva instalirane komponente i vodi korisnika kroz integraciju. Za van koji žele stalno poboljšavati i nadzirati svoj sustav, proširene funkcije nude dosta korisnih alata. Softver, kada se koristi s optimizatorima, otvara mogućnost za praćenje na razini modula. Na primjer, aplikacija nudi proaktivna dijagnoza sustava. Ako je potrebno, korisnici također mogu pokrenuti dijagnostika krivulje korisničkog sučelja i dobivanje ključnih metrika. Dodatno, aplikacija Huawei Fusion Solar stvara sigurnosnu kopiju podataka o performansama kako bi se očitanja mogla pregledati retrospektivno. Sve u svemu, Huawei Fusion Solar App značajno skraćuje vrijeme održavanja dok istovremeno pruža podatke izravno iz srca sustava. Aplikacija je također neprocjenjiva pomoć u slučaju kvara. Tehnička služba tvrtke Huawei osigurava da je softver uvijek ažuran, s dostupnim relevantnim ažuriranjima. Najnovija verzija aplikacije Huawei Fusion Solar dostupna je za Apple iOS uređaje u Apple App Store-u i za Android sustave putem naše web stranice sk-solar.com. Također možete brzo i jednostavno preuzeti aplikaciju Huawei Fusion Solar za Android uređaje izravno putem QR kod prikazan ovdje. A najbolji dio je, aplikacija Huawei Fusion Solar potpuno je besplatna za naše korisnike. Još jedan način da iskoristite prednosti Fusion Solara je putem web portala. Web portalu Huawei Fusion Solar možete pristupiti putem link prikazan gore. Ovaj link će vas odvesti na stranicu za registraciju. Na početnom zaslonu Fusion Solar vidjet ćete pregled svog sustava i tamo možete napraviti brojne postavke. Za više informacija možete pogledati korisnički priručnik koji je isporučen s proizvodom ili posjetite našu web stranicu na sksolarna.com. U odjeljku proizvodi pronaći ćete sve proizvode koji su trenutno dostupni za kupnju. Unutar detaljnog pregleda svakog proizvoda pronaći ćete ne samo tehničke podatke, već i podatkovne listove, priručnike, vodiče za brzi početak, videozapise i certifikate. U odjeljku podrška dodatno ćete pronaći informacije o proizvodima koji možda više nisu dostupni za kupnju, ali su još uvijek instalirani kod kupaca. Preuzimanja za različite odabrane stavke također se mogu jednostavno izvršiti iz ovog odjeljka samo jednim klikom. Ako ste komercijalni PV instalater i zainteresirani ste za obuku o ovom ili bilo kojem drugom proizvodu, SK Academy vam može pomoći. Ovdje ćete pronaći niz tečajeva obuke i sve informacije o SKE Partner programu. Ako ste uživali u ovom videu, dajte nam palac gore i pretplatite se na naš kanal.
Želio bih se oprostiti od vas za danas i poželjeti vam sunčane sate i puno uživanja uz vaš Huawei PV sustav. Do sljedećeg videa SK Insider Tips.